optuživao one koji su ga razapeli. On je rekao, Oče, oprosti, jer ne znaju što čini. U ovo uskrsno vrijeme, također i ja i vi, i svi koji nas gledate i slušate, svi koji čitate Božju riječ, razmislite o opraštanju. U svojim vlastitim obiteljima, na poslu, u školi i na svakom drugom mjestu, potrebno je, mi koji vjerujemo u Spasitelja i njegovu uskrsnuće, da oprostimo jedni drugima po njegovom primjeru. Nakon patnje Gospodnje, nakon križa i izrugivanja, slijedila je mučenička smrt. Ali samo 3 dana Isus proveo u grobu, jer snagom Božjom slavno je uskrsnuo. Anđeli su rekli ženama, ne bojte se, znamo da tražite raspetog Isusa, on nije ovdje, uskrsnuo je kako je i sam rekao. Kakva je korist danas od Isusovog uskrsnuća za nas koji vjerujemo u njega? Biblija kaže, nećemo, braćo, da ostanete u neznanju o umrlima, da se ne žalostite poput onih koji nemaju nade. Jer ako vjerujemo da Isus umro i uskrsnuo, tako će Bog i one koji su umrli ujedinjeni s Isusom i dovesti s njim. Zbog toga vjernici imaju korist, imaju nadu u vječni život. Sveti Pavao je rekao, ali ako Isus nije uskrsnuo, uzalud je naša vjera. Ali Isus je uskrsnuo i zbog toga naša vjera, unatoč svih nevolja i problema, ponekad i progonstava, može ostati čvrsta do kraja. Biblija kaže, predao sam vam ono što sam i primio, da je Gospodin suglasno pismima umro za naše grijehe, da je pokopan, da je 3. dan suglasno pismima uskrsnuo, da se ukazao Petru, potom 12-orici, zatim se ukazao braći kojih je bilo više od 500. Kad naši voljeni, dragi, rodbina, prijatelji odu u vječnost, umru, mi vjerujemo da oni koji su vjerovali u Isusa Krista, da odlaze ka njemu. Jer Isus sam je rekao, ja sam uskrsnuće i život, tko mene vjeruje ako i umre živjeće. I onaj tko mene vjeruje neće nikada vidjeti smrti. Ne znam kako vama, dragi prijatelji, ali meni ove utješne riječi Svetog Pisma i vjera u uskrsnuće Krista daju veliku nadu. Nada uskrsnuće održava me da prebrodim sve životne tegobe, čak i sam strah od smrti. Ako vjerujem u sve ono što je zapisano u Bibliji pod nadahnućim Svetog Duha, ne moram se bojati sadašnjosti, ni budućnosti, a niti vječnosti. Ako smo doista uvjereni u Isusovo uskrsnuće i čvrsto se nadamo svojem uskrsnuću, hoćemo li uskrs slaviti drugačije od onoga na koji smo ga slavili sve do sada? Naime, božanska snaga koja je podigla Isusa iz groba stoji nama na raspolaganju da promijenjenim životom, oslobođeni od grijeha, živimo dostojno i časno kako bismo time proslavili Boga i njegovog uskrslog sina Isusa Krista. Neka vas Bog blagoslovi ovog uskrsa i neka vam da vječnu nadu i utjehu uskrsnućem našeg Spasitelja i Gospodina Isusa Krista. On je živ. On je živ. I on je uskrsnuo zaista. Grob ga nije mogao zadržati. Nisu mogli naći nikakve optužbe protiv njega. Stavili su ga u grob. I na 3. dan je uskrsnuo. I na ovaj dan se sjećamo njegovog uskrsnuća. I ne samo ovaj dan, nego svaki dan. Jer znamo da je tim činom zapečatio i dao nam nadu u vječni život. Podignuti iz mrtvih, očevim duhom, duhom Gospodnjim, da bi nama dao život, da bi nama dao nadu, da bi nama dao vječnost i da bi nama dao sebe u potpunosti. Čitam iz teksta Matej 28. poglavlje. Po suboti, usvanuće prvog dana sedmice, dođoše Marija iz Magdale i druga Marija da pregledaju grob. Najedanput se zemlja silno potrese, anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi te, odmaknu kamen i sjede na nj. Lice mu sjalo kao munja, a odijelo mu bijaše bijelo kao snijeg. Od straha pred njim zadrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. A anđeo reče ženama, ne bojte se,
Znam da tražite razapetog Isusa. On nije ovdje. Uskrsnuo je kako je rekao. Dođite i vidite mjesto gdje je bio položen. I zatim krenite žurno i recite učenicima njegovim. Uskrsnuo je od mrtvih i eto, pred vama ide u Galileju. Ondje ćete ga vidjeti. Eto, to vam rekoh. One sa strahom i ujedno s velikom radošću s mjesta ostaviše grob, te otrčaše da to jave njegovim učenicima. Najedanput im dođe Isus u susret, pa im reče zdravo. One pristupiše k njemu, obujmiše mu noge i pokloniše mu se. Na to im Isus reče, ne bojte se, idite i javite moje braći da idu u Galileju, ondje će me vidjeti. Riječ je Gospodnja. Ovaj veliki tjedan je uistinu veliki tjedan. Isus dolazi u Jeruzalem, posjećuje hram, govori im ondje šta su trebali raditi, govori im da nisu dali dobroga ploda. I kroz taj cijeli tjedan propovjeda, i kroz taj cijeli tjedan čak i iscjeljuje, i ponovno govori o tome šta sin čovječi mora pretrpjeti. Zatim, one noći, lomi kruh zajedno sa svojim učenicima i govori im, vi ste moji prijatelji, ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. U meni je vječni život. Spoznati mene i oca, to je vječni život. I te noći dolazi Juda, ljubi ga i na taj način ga izdaje. Učenici su se svi razbježali, svi su ga ostavili. Krist je ostao sam, bio je podvrgnut izrugivanju, bio je podvrgnut pljuvački. Isus Krist te noći i toga dana od Getsemanija do Golgote prihvaća volju očevu u potpunosti i ispija kalež Božjega gnjeva za nas. Sirova istina i suverena istina da je Isus Krist iskapio na križu kalež Božjega gnjeva koji je bio pripremljen za ovaj svijet. I on je rekao, ja ću ga uzeti i ja ću ga iskapiti. I niti jedna kap nije ostala u njemu, jer ga je cijelog ispio. I onda su mislili da je sve gotovo. Mislili su, sad je umro, uzeli su njegovo tijelo, stavili su ga u grob. I žene ga idu pomazati, subotnje jutro. Koga su našle? Našle su prazan grob. Jer šta se dogodilo s njime? On je uskrsnuo. On je uskrsnuo. Ponavljam, grob ga nije mogao zadržati. Kada mislimo o Isusu kao uskrslom Isusu, moramo se sjetiti da ga je Bog uskrsnuo, da je On to zavrijedio, da je On na taj dan bio određen uskrsnuti. On je rekao čak sam za sebe, sin čovječi mora umrijeti, ali će uskrsnuti treći dan. Dao je nadu učenicima. Učenici su se razbježali, ostaje sami. Sada Isus ovako živ, ovako uskrsli. Svijet ima spasitelja. Dolazi toga jutra i govori ženama ondje, recite mojim učenicima da sam živ. Recite im da idu predamnom u Galileju i ondje će me vidjeti. Svi su otišli od njega, raštrkali se, ali Isus kaže, ne, reci im, ja sam živ, ja dolazim po njih. I draga crkvo, Isus je živ i on kaže, gdje me tražite? Jel me tražite u grobu ili me tražite u vječnosti? Jer ja sam vječan i ja sam živ. Najjednostavnija stvar, da je on živ. I ponekad jedina stvar koja će vas držati u ovome životu je da je on uskrsnuo, da je uskrsnuo, da je uskrsnuo, da je uskrsnuo doista. Jedina stvar koja će vas držati u danima tame, u danima depresije, u danima kada nemate nade, u danima kada tražite smisao života, znajte da je On uskrsnuo, da je On položio svoj život za vas i da On živi i da živi vječno. I da vam ništa ne može biti, jer ste u njegovoj ruci sigurni. Lakše je iščupati zvijezdu iz svemira nego one koje je On otkupio iz njegove ruke. Vi ste sigurni u njegovim rukama. I pozivam vas s ovog jutra da pogledate u Isusa, u vječnost. U Isusa
koji je dao život za nas, koji je prolio dragocjenu krv, koji je umro kao čovjek, taj Bog, taj Isus, i otvorio vrata neba. I ti i ja imamo otvoren i slobodan ulaz u nebo po Isusu Kristu. Ne samo u nebo, nego u vječnost. I da vam kažete, kada jednoga dana dođemo u vječnost, ni tada, čak ni tada, ga nećemo u potpunosti shvatiti, nego ćemo cijelu vječnost ga tražiti. Cijela vječnost, on će biti ondje, ali cijelu vječnost ćemo spoznavati tko je on. I nikada neće biti dosta, jer on je neopisiv. On je, kako kažu na engleskom, mind-blowing. Ne možeš pojmiti njegov um, ne možeš pojmiti karakter Boga koji je bio sadržan u osobi Isusa Krista. Draga crkvo, idemo ustati na molitvu. Idemo dati slavu Gospodinu dok će zbor sad ovdje doći. I hajdemo dati slavu Bogu. Hajdemo moliti. Hajmo uzdići glas da je On živ, da je On uskrsnuo i da On živi vječno. Aleluja. Slavimo te Isuse. Ti si dostojan sveg slavljenja, Oče. Ti si jedina iščekivana osoba, Kriste, Isuse. I mi te ovoga jutra slavimo. Dostojan si, uzvišen si i nitko nije kao ti. Oče, neka bi tvoje ime bilo slavljeno ovoga jutra. I ne samo ovoga jutra, nego svakog dana u našem životu. Približi nam se. Daj da tebe opipamo, daj da tebe vidimo. Predivan si i trebamo te. Predivan si, Isuse, i zahvaljujemo ti što si položio svoj život za nas. Što si platio krvlju. Ali hvala ti, Oče, što si nam dao nadu u vječan život tako što si uskrsnuo Sina svog Isusa Krista. Oče, neka bi tvoje ime bilo uzvišeno. Neka bi se tvoje ime vječno slavilo. Zato jer si dao Sina svojega. I zato ćemo te vječno slaviti jednoga dana kada dođemo pred tebe. Kada ćemo se okupiti kao zaručnica tvoja. Kada ćeš nas uzneti k sebi. I kada ćemo te gledati. Jedva čekam taj trenutak da te počnemo slaviti uzdignutih ruku. Uzdignutih ruku tebe ćemo slaviti. Na obali staklenog mora tebi ćemo uzvisivati ime, Gospodine Isuse. Ti si janje Božje, dostojan si sveg slavljenja. I starci padaju pred tobom, i anđeli, i kerubi, i tisuće anđela i bića se klanjaju pred tobom, i cijelo stvorenje uzdiše za tobom. Da, ti si Alfa i Omega, ti si živ i evo živiš u vijeke vijekova. Bio si mrtav, a živiš u vijeke vijekova i kao takvog te slavimo. Aleluja, ti si uskrsnuo, ti si uskrsnuo u istinu, Gospode. Oče, daj da te ova zajednica ovog jutra opipa kao živoga, kao uskrslog Boga, Isusa Krista. Neka je tebi sva slava, neka je tebi sva hvala, Oče. I sva crkva kaže zajedno, amen, amen. U prvi dan sedmice, vrlo rano, žene dođeše na grob, nanoseći miomirise koje bijahu pripremile. Nađoše kamen, odmahuše s groba. Uđoše, ali ne nađoše tijelo Gospodina Isusa. I dok se stajale zbunjene, na jedan put im pristupiše dva čovjeka u blistavu odijelu. Njih spopade strah, te obuže pogled na zemlju, a on im rekoše, zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje, uskrsnuo je. Sjetite se kako vam je govorio dok još bijaše u Galileji. Treba da sin čovječi bude predan u ruke grešnika i da bude razapet, te da uskrsnu treći dan. I one se sjetiše njegovih riječi. Kad se vratiše od groba, javiše to sve 11-orici i svima ostalima. To bijahu Marija iz Magdale, Ivana i Marija Jakovljeva majka. I ostale žene koje bijahu s njima, to isto rekoše apostolima. Ovima se te riječi učiniše kao izmišljotina i nisu im vjerovali. Petar ipak ustade i oteča na grob, nadvi se i vidje samo plahtice, pa se vrati natrag, snebdivajući se nad onim što se dogodilo.
Toga istog dana dvojica od njih išla su u selo zvano Emaus, udaljeno od Jeruzalema 160 stadija. Razgovarali su među sobom o svim tim događajima i dok su tako razgovarali i pretresali, približi im se sam Isus te pođe s njima. Njihovim očima bi uskraćeno da ga mogu prepoznati. I on ih zapita, kakav je to razgovor što ga među sobom vodite na putu? Oni se zaustaviše, ožalošćeni, te mu jedan od njih imenom Kleofa reče, ti si jedini stranac u Jeruzalemu koji ne zna što se u njemu dogodilo ovih dana. Što? Upita ih. Ono što se dogodilo s Isusom Nazarečaninom, odgovoriše mu, koji bijaše silan prorok riječju i dijelom pred Bogom i pred cijelim narodom, kako ga naši glavari svećenički i članovi velikog vijeća predadoše da bude osuđen na smrt, te ga razapeše. A mi smo se nadali da je on onaj koji će osloboditi Izraela. Ali osim svega toga, već je treći dan kako se to dogodilo, a i neke od nas žene od naših zbunile. Bile su vrlo rano na grobu i nisu našle njegova tijela, pa dođeše i rekoše da su im se i anđeli ukazali i rekli da je živ. Neki su od naših otišli na grob, te su našli onako kako su rekle žene, ali njega nisu vidjeli. Na to im on reče, o ljudi bez razumijevanja i spore pameti za vjerovanje svega što su proroci govorili, zar nije trebalo da to Mesija pretrpi, da uđe u svoju slavu? I poče od Mojsija, te sljedeći sve proroke, protumači im što se na njega odnosilo u svim pismima. Oh.
Kad se približiše selu kamo su išli, on se pričini kao da ide dalje. Oni ga uzeše ustavljati i moliti. Ostani s nama, jer je večer, dan je već na izmaku. I uđe da ostane s njima. Dok je sjedio s njima za stolom, uze kruh, zahvali, razlomi ga, pa im ga dade. Njima se otvoriše oči i prepoznaše da ga. Ali njega nestade ispred njihovih očiju. Oni jedan drugome rekoše, zar nije srce gorjalo u nama dok nam je putem govorio i tumačio pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem, gdje nađoše jedanaestoricu s njihovim drugovima, koji im rekoše, zaista je gospodin uskrsnuo, ukazao se Šimonu. Na to oni pripovjedaše što se dogodilo na putu i kako su ga prepoznali u lomljenju kruha. Dok su oni još o tome govorili, sam Isus stade među njih te reče, mir vama. Oni, zbunjeni i puni straha, pomisliše da gledaju duha, a on im reče, zašto ste zbunjeni, čemu se takve sumnje rađaju u vašim srcima? Pogledajte moje ruke i moje noge, ja sam glavom, opipajte me i ustanovite. Duh nema mesa ni kostiju kao što vidite da ih ja imam. Kada to reče, pokazaj im ruke i noge, kako oni od radosti još nisu mogli vjerovati i kako su se samo čudili, upita ih, imate li ovdje što za jelo? Pružiše mu komad pečene ribe, on je uze i pojede pred njima. Oh!
Zatim im reče, ovo je ono što sam govorio dok sam još bio s vama. Trebalo je da se ispuni sve što je o meni pisano u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima. Tada im prosvjetlo i razum, da razumiju pisma, te im reče, tako stoji pisano, da Mesija mora trpjeti i treći dan uskrsnuti od mrtvih, da se na temelju njegova imena mora propovijedati obraćenje i oproštenje grijeha svim narodima, počevši od Jeruzalema. Vi ste svjedoci toga. Evo, ja ću poslati na vas ono što je otac moj obećao, a vi ostanite u gradu dok se ne obučete u silu odozgo. Zatim ih povede u blizinu Betanije, podiže ruke pa ih blagoslovi. I dok ih je blagoslivljao, rastade se od njih, bi uznesen na nebo. Oni padoše ničice pred njim, pa se zatim s velikim veseljem vratiše u Jeruzalem, gdje su sve vrijeme bili u hramu, hvaleći Boga. Draga braći i sestre, sada ćemo u sljedećoj pjesmi prikupiti dobrovoljni prilog. Put na Kristi otišao, gdje je to?
Draga braćo i sestre, dragi naši gosti i prijatelji, želim vam blagoslovljen Uskrs. Raduje me ova poruka Uskrsnja i sve nas treba dotaknuti, jer ona je ne samo povijesna činjenica, to je nešto vrlo, vrlo aktuelno za našu svakodnevicu i zbog toga sjećamo se, Bogu zahvaljujemo, ali želimo i primijeniti tu uskrsnu poruku u naše svakodnevne živote. I da, jednoga dana za budućnost ono će se dogoditi, da će se naša smrtna tjelesa preobraziti kako Evanđelje i najavljuje, i onda ćemo i mi doći Gospodinu sa uskrslim tijelom i tamo ćemo biti za svagda. Vas koji nas gledate preko interneta također želimo blagosloviti i želimo i vama također radost Uskrsa, iako fizički niste sa nama, ali vidite kako tehnologija već utire put različitim mogućnostima da možeš gledati na daljinu i vidjeti što se događa. Zamislite što Bog, svevišnji, stvoritelj neba i zemlje, sve još ima na umu. I zato sve ono što on kaže zasigurno može izvršiti, ispuniti, jer ako je pobjedio smrt, ako je učinio ono što se nama ljudima čini nemoguće, jer smo omeđeni granicama života, onda se trebamo sjetiti da je Bog stvoritelj svega vidljivog i nevidljivoga, da je on stvorio cijeli svemir, nije on slučajno nastao, ali je i nastao kao i što je čovjek nastao sa svrhom i razlogom, da svako koljeno prizna i poklekne i kaže on je gospodar nad gospodarima i kralj nad kraljevima. I zato mi se sjećamo te radosne stvarnosti, duhovne stvarnosti koja je i temelj kršćanske vjere. Da, Isus je umro, ali je on i slavno uskrsnuo. I pobjeda je to koju mi danas slavimo, i zato me veselilo gledati odavde i radosna lica na braći i sestrama koji pjevaju u zboru, i zahvaljujemo im od srca jer su vježbali vrijedno ovih tjedana i mjeseci i doista su nas oduševili i podsjetili na poruku uskrsnu, da možemo biti radosni bez obzira na sve naše muke i životne poteškoće, jer smo ljudi nade, ne živimo više pod teretom krivice, ne živimo više u strahu, imamo nadu. Nadu za koju je Krist dao svoj pečat, svoj život, a Bog je dao pečat uskrsnuće. I ta uskrsnuće je Kristov dokaz da je njegova žrtva za grijehe od Boga primljena, da je pravednost i pravda ispunjena i da je djelo spasenja dovršeno. I zato vi i ja ne moramo više ništa dodavati, ne smijemo više ništa dodavati onome što je poruka križa. Samo možemo reći da, amen. Prihvaćam, slijedim, izvršit ću, Bože, sve zavjete svoje. Bogu hvala. Bogu hvala za tu razdjelnicu povijesti. Netko je rekao da je to osovina cijeloga svemira. Dan kada je pakao, zadrhtao, kada je đavao poražen, kada nebo slavi. I nebo nije prestalo slaviti i neće prestati slaviti, kako je Matej u uvodu već rekao, a i mi se moramo, ja mislim, malo bolje još spremiti za vječnost, jer tamo će bez prestanka biti klicanje i radost. I ne bojte se, neće to biti neka dosadna harfa na nekom oblačiću. Bog koji je uistinu kreativan, da će da mi koji tamo budemo, imamo razloga cijelu vječnost nešto raditi, nešto činiti, i da potrudimo se da dođemo tamo. Ne dozvolimo da nas sumnja, grijeh ili bilo kakva prijevara odvede od toga cilja. Oni koji vjeruju hode dakle u svakodnevici, u snazi Isusova
uskrsnuća i čekaju zoru svoga uskrsnuća. Neko će doći i osvanuće mu zora prije, nekome kasnije, ali zasigurno smrti se ne moramo više bojati. To je ona zadnja linija fronte, to je zadnji neprijatelj i neprijateljstvo koje je Krist porazio i koji je poražen. Ali Kristovo uskrsnuće podsjeća na još jednu važnu stavku evanđelja. To je da je Isus uskrsli postavljen i za pravednog suca na kraju vremena. Jer svi, doista svi bez ikakve iznimke, trebaju stati pred Boga stvoritelja jednoga dana. Bez obzira da li oni sada se stavljali u kategoriju religioznih agnostika ili ateista. Jednoga dana Isus Krist, a to je nezaobilazna biblijska činjenica i duhovna stvarnost, stati će pred Gospodina i Gospodin Isus, onaj koji je alfa i omega, koji je prvi i posljednji, on će izreći sud. Ali on nije došao da osudi i bit će strašno onima koji su u stvari zapostavili ovu poruku križa, ovu poruku da je spasenje dovršeno i da ništa ne moramo dodati. I zato smo mi, oni koji su ispunjeni Duhom Svetim i poslanici, izabrani i poslani da svjedočimo, da govorimo o tome, da ne šutimo, jer ovo je dan radosti, dan i dar Božjega iznenađenja. I zato, evo vidit ćemo kroz evanđelje koje su već čitali naše sestre, evanđelje po Luki, vjerojatno ste to prepoznali, nije to sad samo bila dekoracija između pjesama, to je biblijski tekst na kojemu ću ja danas reći, na temelju čega ću reći nekoliko riječi. To je Božji dar, riječ Božja upućena svima nama. Međutim, baš zato što je temelj, što je uskrsnuće temelj kršćanstva, kršćanske vjere, đavao, neprijatelj Božji, se potrudio već od prvih dana, od prvih trenutaka te slavne pobjede prevariti, lagati, učiniti da se ljudi sapletu o prijevaru. U ovom izvješću koje je čitan iz Matejevog evanđelja čitamo da dok su one žene bile na putu, neki od stražara dođeše u grad te javiše glavarima svećeničkim sve što se dogodilo. Ovi se sastadoše sa starješinama, pa nakon vijećanja dadoše vojnicima veliku svotu novaca i rekoše im, kažite, njegovi učenici dođoše noću te ga ukradoše dok smo mi spavali. Ako bi ovo došlo do upravitelja i njegovih ušiju, mi ćemo ga već uvjeriti, pobriniti se da budete bez brige. Oni uzeše novac i učiniše kako su ih poučili. To je pričanje rašireno među Židovima do dana današnjeg. Prvu zabludu đavo već lansira odmah, evo, nezadugo. Neki od vas koji ste duže u crkvi se sjećate da smo krajem 80-ih tiskali slučaj praznog groba, Josh McDowell, poznata knjiga i knjižica poznatog autora. Mislim da ih više nemamo, ali tu je sadržano nekoliko tih zabluda. I imam samo jedan primjer, ako je neko zainteresiran, na kraju može doći i ovo dobiti kao poklon. Dakle, da li su doista učenici došli i ukrali onda tijelo? Ma nipošto. Učenici su bili toliko uplašeni. Oni su se toliko uplašili da nije bilo šanse već tamo od Getsemanija i prema Golgoti. Mnogi su se i većina razbježali. Ostalo je par hrabrih, odvažnih žena kojima je jako, jako stalo po cijenu života da budu do kraja uz Isusa. Ne bi se ovi usudili učenici u ovom stanju u kojem su bili, u stvari toliko su bili uplašeni da nisu ni vjerovali da Isus uopće uskrsnuo. Vidjet ćemo sad kroz ovu priču kako je to bilo, iako smo već i čitali.
A kamoli da bi se išli tamo tući sa profesionalnim vojnicima i vršiti bilo kakvu podvalu. Druga se također pojavila vrlo brzo, a to je da Isus u stvari nije umro, nego da je on samo bio u nekoj nesvjestici. U evanđelju po Marku stoji da je Pilat dobio izvješće od stotnika, a stotnik je svjedočio na tisuće smrti i on nije bio očito početnik i znao je zasigurno da Isus uistinu umro i zato su utvrdili smrt. Ostalom, kako bi se Isus onda mogao ukazivati učenicima, kako čitamo u ovom sasvim pouzdanom izvješću? Ne, i to je da kako samo laž od duhovnog neprijatelja, a on je spletkar od početka. Čitamo u prvoj Korinčanima, u Pavlovom izvješću, već smo čitali i spomenuto je već, i u petak smo spominjali o tom temelju kršćanstva, da Isus umro, razapet umro, pokopan i da je onda uskrsnuo, i da su tu bili neki svjedoci. I spominje se oko 500 ljudi, ako ste primijetili. 500 ljudi, od kojih je neki su već bili tada umrli, kada se ovo pisalo, ali su mnogi još mogli autentično posvjedočiti o čemu se radi. I onda ono što čitamo, onaj tekst što čitamo iz prve poslanice Korinčanima, 15. poglavlje, obično na sahranama, ali ovo nije tekst za sahrane, ovo je tekst za našu svakodnevicu, kad se ujutro probudite i bezvoljni ste, ili ste u depri, ili ste pod velikim pritiskom, ili ste u nedoumici, ili ste na raskršću života, onda valja pročitati i podsjetiti se da je Isus Krist doista uskrsnuo od mrtvih. Jer ako li nema uskrsnuća mrtvih, onda ni Krist nije uskrsnuo. Ako li Krist nije uskrsnuo, onda je neosnovano naše propovjedanje. Drugim riječima, ja vas onda lažem i muljam. Neosnovana je vaša vjera. Tad izlazi da smo lažni svjedoci Božji, jer smo svjedočili da je Bog uskrisio Krista, kojega nije uskrisio, ako zbilja mrtvi ne uskršavaju. I onda nastavlja Pavao i znate što on sve dalje kaže. I doista, bili bismo najbjedniji ljudi kada bi se nekom lažnom ideologijom zaluđivali i kada bi mislili da je to stvarnost, a nije. Ali poruka evanđelja, po Božoj premudrosti, pa kom milo, kom nemilo, jednostavno počiva na toj jednostavnoj istini, na tom paradoksu da je Isus Krist umro i da je on uskrsnuo. I da, Luka, evanđelista, zaključuje svoje izvješće na takav način da opisuje u 24. poglavlju nekoliko susreta sa praznim grobom, ali još snažnije, još više sa uskrslim Kristom. I o tome smo čitali, evo sada, od 1. do 12. retka, početka ovog teksta kojeg, nadam se, niste zaboravili dok smo čitali. Prvi dan sedmice, vrlo rano, žene dođoše na grob. Prvi dan sedmice, to je nedjelja, uskrsni dan, dolaze žene i žele po običajima, kako to već jest bio red, donijeti mio mirise i pomazati tijelo. Matej, evanđelist, kazuje o anđelu, kazuje malo dramatičnije o tome potresu koji se dogodio, jer Bog je poslao anđela i zatresla se zemlja, to nije bio običan događaj. I grob je bio otvoren. Ne zato samo da bi Isus izašao, jer Isus je mogao izaći i bez takvog načina, nego možda još više da bi svjedoci došli i da bi vidjeli svojim očima, da bi posvjedočili. I taj uskrsni mandat crkve jeste, dođite i vidite, uvjerite se, zato mi pozivamo na obraćenje, vidjet ćete na kraju teksta da mi trebamo propovijedati obraćenje i pokajanje. I doista, dođite i vidite, jest vrlo važno. Bog poziva i danas i kaže, dođite, svi koji ste umorni, opterećeni, ja ću vam pomoći.
ja ću podići vaše terete. To je duhovna tajna i svi su pozvani. Ali ne zaustavlja se tu, nego ide dalje i ono što je prikazano kao dođite i vidite, onda vrijedi dalje kao idite i kažite. Idite i kažite, mi smo svjedoci. I tko dolazi? Dolaze žene Isuse, ne objavljuje prvo nekim nevjernim agnosticima. U našim razmišljanjima i, razmišljanjima i našim postavkama vjerojatno bismo izabrali da smo na Isusovom mjestu, jel da se ukažemo najljućim protivnicima, da onima koji su ateisti i agnostici i da kažu, aha, jel vidiš da sam uskrsno? Ali to bi mi tako napravili u nekoj našoj ljudskoj psihologiji. Božja je puno dublja, puno veća. I on se objavljuje onima koji njega traže. I danas je to još uvijek ista duhovna istina. Bog nije nasilnik, Isus neće nikog silom pritjerati, ali će se objaviti svima onima koji ga traže. A žene, a vi znate da njihov status u to vrijeme nije bio status ravnopravnosti kao danas, iako i danas na mnogim mjestima ovog našeg svijeta čemernog žene trpe i itekako pate zbog nasilja, zbog diskriminacije. Žene, ove su vjerne, predane. Iako se pojavljuje anđeo i kaže, zašto tražite živoga među mrtvima? Jako dobro pitanje. Zašto? Zašto tražite mrtvog? On je uskrsnuo. To je svojevrstan prijekor zbog nevjere. Jer Isus je govorio i tim ženama i učenicima, svojim apostolima i velikim mnoštvima ljudi. Govorio o tome tko je on. Ali mnogi ili nisu slušali, kao što možda i dan danas, neki dođu čak možda i u crkve, ali onda puste mozak na pašu i nemaju blage veze. U stvari, šta to Božja riječ kazuje, šta to Duh Gospodnji poručuje, jel da? Ili su možda čuli, ali nisu shvatili ili nisu razumjeli, ili možda još gore su zaboravili. Nije baš dobro, žalosno je kad ne vjerujemo Božju riječ ili kad zaboravljamo Božju riječ. Iako znamo da kako godine prolaze i kako krećana nastaje, jezda, malo i zaboravljamo, moramo to priznati, ali tu ne smijemo stati, nego naprotiv, sa revnošću obnavljati ne samo abecedu, nego i zamoliti Gospodina da nas izvuče samo sa nekog pličaka duhovnog, nego povede još dublje, da ga upoznamo još bolje, još snažnije, jer i o tome zavisi i ovisi naše svjedočanstvo. Primijetite, u ovom tekstu piše i one javiše to sve. One su naučile lekciju, one su se odazvale, one su se korigirale i one sada žele i drugima to reći i odlaze ka apostolima jer radosnu vijest trebamo prenijeti drugima. Ali onda nalazimo zapanjujuće izvješće da ni apostoli, zamislite, oni najbliskiji Kristu ne vjeruju. Kažu, ovima se te riječi, ne znam jeste primijetili dok su sestre čitale, ovima se te riječi učiniše kao izmišljotina i nisu im vjerovali. Pa kao da smo u 21. stoljeću i govorimo našim prijateljima, jel da? A oni kažu, ma to je samo mit, to je samo legenda, to su samo neke priče. Apostoli koji su sa Kristom hodili i živjeli tako blisko, oni jednostavno ne reagiraju, ne razumiju. U onom izvješću u Ivanovom evanđelju stoji da se Isus ukazuje Mariji i pita, ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Zašto plačeš? Te suze mogu biti samo suze radosnice. Mogu biti suze da kako radi naših vlastitih grijeha, iskrenog pokajanja, jer metanoju treba pratiti upravo nekad i suze, ali još više promijenjen život, dokaz da jesmo se istinski pokajali, ne samo da smo rekli, eto, malo mi je žao. Hvala Bogu da i mi smo se osvjedočili i na temelju ovog svjedočanstva, dakle, koje je zapisano
u Svetom pismu, ali i sami trebamo i pozvani smo da doživimo susret sa Kristom. Na jedan autentičan način. Gospod ne kopira način kako sam se ja obratio da netko mora na isti način. Ili kako god. Tu je puno među nama prekrasnih priča, svjedočanstava o tome kako se može upoznati Isus Krist. Ove žene su bile uplašene, bile su zbunjene, zaboravile su Božju riječ. I treća priča ili osuda je bila da je to u biti bila samo neka masovna halucinacija i neka histerija. Ali hvala Bogu da to nije istina. Nije se radilo o nekoj masovnoj halucinaciji, niti o nekoj histeriji, nego se radilo o Božjem iznenađenju. U stvari, nije to bilo iznenađenje za Gospoda. To je bio njegov plan za nas ljude, za njegove učenike je to bilo iznenađenje, iako su trebali sve znati i sve prihvatiti. I danas imamo ljude, možda i među nama, koji su uplašeni. I možda to ne želiš ni priznati, čak ni svojim bližnjima. Ali si uplašen, bojiš se. Ne znam čega, možda su opravdani neka područja straha, da li u pitanju možda dijagnoza neka, možda neka neizvjesnost, možda neka kriza, da li financijska, da li neka treća. Gospod zna i ti znaš. Ali Gospod uskrsli te poziva danas. Ako si uplašen, dođi. On je otvorio grob. Drugo je da smo ovdje pročitali i vidjeli ovu priču o Emausu. Oni su bili shrvani. Vidim da tu malo idemo naprijed. Shrvani i sumnjičavi. A što Bog čini? Bog im otvara oči. Mi smo, sjećate se, prije nekog vremena, prije par mjeseci imali temu molitve svecrkvene, postoji molitve Bože, otvori nam ti oči. Ja mislim da s vremena na vrijeme trebamo moliti i mi koji smo nanovo rođeni i koji smo inicijalno otvorenih očiju, ali za mnoge detalje nekad kao da se navuče, znate kako vidimo zadnjih godina kod mnogih starih ljudi, te mrene se navuku i valjda, ako nismo dovoljno pažljivi, se može i nama duhovna mrena navući, pa je treba operirati, treba je skinuti da bolje vidimo. Jer povremeno, evo kao i učenici, ne vidimo. Oni su shrvani, oni su sumnjičavi. Ova dvojica učenika idu za Emaus. Emaus je mjesto negdje 12 do 15 km blizu Jeruzalema. Idu i nisu vjerovali izvješću žena. Jednostavno nisu. Ali su se nadali. I o tome govore i pričaju. Nadali su se da Isus trebao biti Mesija koji će biti osloboditelj. Oni su imali svoje očekivanja i sada su razočarani. Jer se njihove nade, njihova očekivanja, njihove vizure nisu obistinile. I znate da i mi imamo naše nade, naša očekivanja, naše vizure, kako bi trebalo biti, šta bi Bog trebao učiniti, kada bi trebao učiniti, s kime bi trebao učiniti. I mi postajemo nekad nestrpljivi čekati na njegov kairos, na njegov način. I onda bivamo razočarani ili postajemo ljudi koji su sumnjičavi, skrhani, nekad čak i oni koji govore protiv drugih, koji osuđuju, a to nipošto ne bismo smjeli i ne bismo trebali. Zatvorene su im oči. Određena doza duhovnog sljepila je bila na njihovim očima. Malo je tu gotovo i humora kada Isus sam njih pita. I oni imaju privilegiju sa uskrslim Kristom razgovarati, oni pojma nemaju. Zamislite kakva čast, kakva privilegija, a mi pojma nemamo. Možda se Bog i tebi na neki način, možda neobičan, ukaže, želi ti neku snažnu istinu reći, možda te želi ohrabriti da ne prođe život tek tako bez ikakvog ploda, a ti pojma nemaš, uopće jednostavno ne reagiraš. A Isus je tu s tobom.
Kako Isus strpljiv, zar ne? Znamo mi to. Isus je izuzetno blag i on je itekako strpljiv. I njihov problem nije u glavi, njihov problem je u stvari u njihovim srcima. Čuli su svjedočenje, nije im nedostajala informacija. Imali su informaciju i od žena i od nekih drugih. Čuli su o tome što se i dogodilo, da je prazan grob, da se anđeo ukazao, da je Isus živ, ali oni još uvijek nisu shvatili. Tek svježim razumijevanjem Božje riječi im se otvaraju oči. A to je božanski zahvat. Isus ne samo da je živ, da je uskrsnuo, nego je on i s njima. Braćo i sestre, ta istina vrijedi za nas danas. Ne samo da je Isus uskrsnuo, da je on živ, pa on je s tobom, sjedi u ovim klupama, tamo kad ideš doma, on će te pratiti i tamo. On od tebe ne odustaje, on te voli. I on je vjeran svome obećanju da će biti s nama neprestano. Gospodin je blizu. Ne znam zašto toliko teško nekad prihvatimo jednostavne duhovne istine. A u njima je sila, u njima je snaga. Ova dvojica nisu vjerovali kao i ostali, nisu vjerovali prorocima. Imali su svoju predeterminiranu vizuru na takav način što bi Isus trebao napraviti, što bi njihov Mesija trebao i kako posložiti, da jednostavno nisu mogli prihvatiti taj koncept koji je opet tako jasno u petak smo čitali Izaju 53, tako jasno izložen, ali ne, koliko god bilo jasno ako si slijep, jel da, koliko god sunce sjaji vani i jasno je ako si slijep, ne možeš ga jednostavno vidjeti. Novi zavjet je sakriven u starom zavjetu i zato mi vjerujemo da je i stari zavjet i novi zavjet jedna cjelina. Novi zavjet jeste doista sakriven. I pazite, Isus jeste sluga, patnik. Mesija koji trpi. Nije dojahao kao revolucionar na nekom bijelom konju i potjerao Rimljane, nego je svoj vlastiti život dao za nas griješnike. Sasvim drugačije nego što su oni mislili. Ali to je objavljeno. Oni su vidjeli slavu, ali nisu mogli lako prihvatiti trpljenje. Oni su znali o kruni, ali nisu mogli prihvatiti križ. I zamislite sad kakav seminar ova dvojica imaju sa samim Isusom. Mi smo poučeni, čitamo Božju riječ, Krista smo doživjeli i činimo najbolje da kao svjedoci njegovi, propovjednici riječi, donesemo iz riznice Božje riječi ono što treba. Ali zamislite imati samog Isusa koji govori i koji obrazlaže ono što je dao zapisati po Duhu Svetom i u Starom Zavjetu i ova dvojica na kraju onda počinju shvaćati. Isus je krenuo od početka, jel da, ne znamo sve detalje, ali vjerojatno je krenuo tamo od postanka 3.15 preko Abrahama i Izaka, pa preko dana pomirenja, one zmije u pustinji, preko Davida i svega onoga što je Paska značila, preko Izaije, proroka i vjerojatno i 53. poglavlja, preko Psalma 22. proroka Zaharije i mnogih drugih, koji su zabilježili, jer su bili Duhom Svetim nadahnuti davno prije, što se mora dogoditi. Sada se dogodilo, Isus sad priča i što oni kažu? Kad su shvatili, kad im je Bog otvorio oči, pa nije čudo da je srce gorjelo u njima. Kad hodiš s Bogom, kad primaš Božju riječ, onda ne može da srce ne gori u tebi. I braćo i sestre, pozivam vas da otvorena duha i otvorena srca i uma primamo Božju riječ i onda će srce gorjeti. Sa uskrslim Kristom nema smisla da srce bude polovično, razdijeljeno, ravnodušno, nezainteresirano. Srce treba gorjeti. Uskrsli je došao da razvuče osmijeh na naša usta. I da, nadu u naše živote. Da,
ima vremena i kad ćemo plakat, kad će nas progoniti, kad će biti teško, ne nijećemo mi te situacije. Ali čak i tada, čak i onda, mi nismo gubitnici, nego smo dobitnici. Čak i tada Isus je pobjedio. Čak i tada pobjeda vrijedi za svakoga od nas. Dozvolimo da Gospodin i njegova riječ bude živ i živo u nama i da srce gori. A najbolji dokaz da smo primili Božju riječ i da smo sreli Krista jeste upravo oduševljeno svjedočenje. To nije neka regula gdje sad crkva treba malo narasti, pa onda propovjednik malo podsjeća ljude, jel da, morate svjedočiti i tako. Ma ne. Da, to je dio našeg poziva, da tako kažem, našeg mandata, jer to je Isus rekao da ćemo biti svjedoci od Jeruzalema pa sve do nakraj zemlje. Ali se tu u stvari nalazi jedna tajna doživljenog kršćanstva i susreta, autentičnog susreta sa Kristom. Znate, ako ste na putu ovamo našli 10 kuna, sagnuli se, uzeli, jel da vjerojatno ne biste nikom to ni rekli. Da ste našli 100 kuna, možda bi rekli supruzi ili suprugu. Da ste našli možda 200 kuna, možda bi još nekome rekli. A da nađete neku tisućicu, vjerojatno bi to već se malo radosnije proširilo. Zamislite da nađete na neki način neki kovčeg s blagom ili nešto što bi vrijedilo, ne znam, 10 milijuna nečega. Jel biste šutjeli o tome? Šutjeli biste jedino ako biste htjeli zatajiti porez, ako to nije vaše jer treba vratiti, ili ako ne želite dati desetinu za crkvu, jel da? Ali biste ushićeno, oduševljeno svjedočili o tome što ste našli. A braćo i sestre, mi smo našli Krista. Teološki bi bilo ispravnije reći, on je nas našao. A to je valuta koja se ne može usporediti, naša vjera je valuta koja se ne može usporediti s nijednom bankom, s nijednom banknotom. I doista je pravo pitanje koliko si upoznao Krista, ako šutiš o njemu. Koliko duboko i što ti on uistinu znači ako se stidiš nositi Bibliju u nedjelju ili u srijedu pod miškom u tramvaju gdje svi drugi vide. To je nekako postalo, jel da, već navika da niko to ne radi jer to je staromodno. Ili je možda u pitanju ipak da je malo zamagljeno to naše svjedočanstvo. Sjećate se u 12. mjesecu kad su oni Brazilci bili, kako je pastor one crkve od 5000 rekao, jel da, kako obitelji idu zajedno i samo se ori aleluja po tramvajima, autobusima i tako dalje. Nisu svi tamo obraćeni, da kako? Ali svjedoci se ne stide jer su doživjeli. Ako nisi ništa doživio, ako ti 5 kuna ništa ne znači, pa onda ćeš šutjeti. Ali ako si našao najveće blago, najveću dragocjenost u ovom svemiru za naš vlastiti život, pa onda ne možemo šutjeti o tome jer je dan prekrasnih vijesti, jer je pitanje radosne vijesti. Ne mita i legende, nego istine Božje, istine koja mijenja živote. I Bogu hvala kada možemo čuti svjedočanstva onih koji doživljavaju tu promjenu koju niko drugi osim samog Krista uskrslog ne može donijeti u naše živote. Kad bi svi samo u crkvi govorili o tome, mi povremeno imamo problema i kao što znate ja nemam prigovor u tome da se družimo, naprotiv, to je prekrasno, ali možda bi više još trebali se usredotočiti na ono šta nam kriz znači kad dođemo ovdje zajedno, jer zato onih 5 minuta uvodnih treba biti još puno, puno važnije. Spominje se na kraju ovdje da su lomili kruh, ne znači da je to bila gospodnja večera, to je bio običan objed, ali u običnim stvarima, jednostavnim, životnim područjima, isto kao i o tim posebno svetim, od gospoda uređenim, gospodnje večere, mi Krista slavimo, prepoznajemo i njemu se klanjamo.
I ako ima nekoga ko je tu sumnjičav, ko je možda shrvan nekom tugom, nekim jadom i čemerom, nečim, a Bog vidi tvoje srce, uskrsli te poziva. On će ti dati dar vjere. On će otkloniti sumnju. On će ti pokazati i dokazati snagu istine. A istina oslobađa. Doista oslobađa. Oni su bili konfuzni i čitamo dalje od 36. do 46. retka da im sam Bog otvara um. Ne samo da je otvoren grob, ne samo da su im otvorene oči, i njihov um je također otvoren. U najvećoj zapovijesti stoji da i svim svojim umom ljubimo Boga. I um ne trebamo staviti po strani, ako je Bog veći od našeg uma. Treba Bogu zahvaljivati da nam je dao razum, da možemo razlučiti, shvatiti Božju riječ, da je možemo onda slijediti. Toliko se toga dogodilo te nedjelje da su učenici evo odlučili doći zajedno i vjerojatno u zajedništvu, ne vjerojatno nego sigurno u zajedništvu jeste snaga, i kad su konfuzni trebalo je da jedni druge ohrabre, da se raspitaju, da istraže, i očekivali bi sad nakon svih tih nekih već i pouzdanih svjedočenja i svjedoka praznog groba i anđela i Krista koji se pokazao, da će otpjevati zajedno pjesmu neku radosnu, da će Bogu zahvaliti, da će biti smireni, ali oni su i dalje konfuzni, oni su i dalje zbunjeni, u strahu su, sumnjičavi. I dolazi onda Isus i čitamo, dok su oni još o tom govorili, sam Isus stade među njih te reče, sram vas bila. Ne. Mir vama. Šalom. To je Isusova poruka i danas. Mir vama. Oni zbunjeni, puni straha, povjerovaše da gledaju duha. Pazite, ljudi koji gledaju i ne vide. Pa nije čudo, možda danas s ljudima kojima ukazujemo i govorimo na Božju istinu, kad im vrlo jasno posvjedočiš, kad vide promijenjene živote, kad i logičke argumente ne mogu opovrgnuti o svemu onome što Biblija kaže, a još uvijek gledaju i ne vide. I tako evo, naše braća apostoli zbunjeni, puni straha, a Isus ih pita i postavlja pitanje. A zašto ste zbunjeni? Čemu se takve sumnje rađaju u vašim srcima? Pa uz Isusa nema straha. Uz Isusa nema tjeskobe. Znate da je Isus rekao, ne brinite se tjeskobno ni za što. To je Isus rekao. Nije rekao neki uvaženi teolog. Ne brinite se tjeskobno. A priznajmo, ja priznajem zajedno s vama, koliko često ujutro se znamo probuditi sa tjeskobom. I umjesto da se pouzdajemo u uskrslo Krista, mi smo još uvijek nešto konfuzni, bez obzira na ono što čitamo možda Bibliju već dugo i znamo puno toga. Isus dolazi k njima i mirno, i rekao bi gotovo nježno, im pokazuje da on nije neki duh, da je on stvaran, onaj Isus kojim su oni bili, da je to njegova objava, da je on od krvi i od mesa, upravo onaj sin čovječi kakav je bio među njima prije toga, sin Boži, upravo taj, da je on taj Emanuel, Bog koji je s nama, da je on prvi i posljednji onaj koji u otkrivenju sebe izdaje za takvoga, da je on ruža šaronska, ruža zgažena, nismo pjevali danas, ali pjevamo tu pjesmu da je Isus bio ruža zgažena. Da, on je taj Mesija. Isus toliko strpljivo im kaže i onda čitamo, kada to reče, pokaza im ruke i noge. A vi znate da su Isusove ruke i noge probodene.
zbog moga grijeha, zbog vašega grijeha. Netko je rekao da jedina rukotvorina u nebu jeste ožiljak ili ožiljci gospodnji, ožiljci Golgote na Kristovu tijelo. To je podsjetnik na ono što je Uskrs donio. Konfuzni, zbunjeni, a Isus im onda pojašnjava. I kad Bog otvara razum, onda sve dolazi na svoje mjesto. Nema onda prevelikih zagonetaka, a i one koje postoje još uvijek, onda usmiraju našeg srca, bez konfuzije i bez sumnje predajemo Bogu. Jer On jest Bog, On zna, On je iznad, On vidi ono što mi ne vidimo. I možda ni ne moramo sve znati zagonetke koje nas intrigiraju i zanimaju. Isus kaže, jednostavno vjeruj. Pouzdaj se u mene. Mi smo u sferi ne gledanja, nego u sferi vjere. Još uvijek. A doći ćemo do onoga kada ćemo doći licem k licu i biti za svagda s njim. Ako ima konfuznih, izbunjenih ovdje među nama, želim vas podsjetiti na Isusov poziv da dođete k njemu. On će vam pojasniti, on će vam otvoriti um i moći ćete shvatiti ono što sada možda još ne shvaćate. Na kraju vidimo da ta drama dobiva svoj epilog sa jednom neizmjernim preokretom, sa radošću koja se ovdje spominje na nekoliko puta. U 41. retku stoji kako oni od radosti još nisu mogli vjerovati i kako su se samo čudili, upita ih i onda stoji imali ovdje što za jelo, pružiše mu komad pečene ribe, on je uze i pojede pred njima. Oni od radosti još nisu mogli vjerovati. Pa zar i to nije smiješno gotovo? Da, to je sad već igra riječi. Oni su uvidjeli, shvatili su, a kad uvidiš, kad shvatiš, onda više ne možeš ostati tmuran, čemeran, razočaran, povrijeđen, zbunjen. Ne, onda kreće radost. I to ne radost koja dolazi onako kad popiješ pola litre nečega ili kad dobiješ, ne znam, malo veću penziju ili ekstra plaću. To je ona radost duha koju Duh Sveti daruje i otkriva u nama horizonte koje do tada još nismo shvatili niti razumjeli. I na kraju stoji, oni padoše ničice pred njim, pa se zatim s velikim veseljem vratiše u Jeruzalem. Radost gospodnja, kaže jedan prorok, jeste naša moć. Nije to obična radost, kao ni mir koji nam Bog daruje, nije običan mir, nego je to dio Božje tajne koja je objavljena u nama. Duhovne tajne koju možeš imati samo ako ti Bog podari otvorene oči, otvoren um, a onda i otvorena usta. Kad si radostan, kad shvatiš, kad prihvatiš, onda Gospod želi i da imamo otvorena usta. I zato dolazimo do kraja sa ovim što na kraju želimo pročitati i reći, a to je ove zadnje Isusove riječi kada Isus kaže, zatim ih povede u blizinu Betanije, podiže ruke pa ih blagoslovi i dok ih je blagoslivljao, rastade se od njih, bi uznesen na nebo. Oni padoše ničice pred njim, pa se zatim s velikim veseljem vratiše u Jeruzalem, gdje su sve vrijeme bili u hramu hvaleći Boga. Prije toga Isus kaže da se na temelju njegova imena mora propovijedati obraćenje i oproštenje grijeha svim narodima počevši od Jeruzalema. I zbog te radosti, zbog tog našeg susreta s Kristom, mi želimo biti poslušni tom mandatu, tom velikom nalogu. Ne želimo šutjeti. Vi koji niste još iskusili do kraja i upoznali Krista, učinite sve, doista poduzmite sve da biste bili još snažniji svjedoci, da biste bili uvjereniji, da ne klimate lijevo i desno, pa jel je, pa jel nije, nego da to za sebe doživite tako snažno da vas nitko više, ni sam đavao,
ako se pojavi, ne može razuvjeriti. Da budemo njegovi svjedoci obučeni u silu, a to je Isusov naputak, to je njegovo obećanje. I pazite, budući da smo svjedoci njegovi, mi imamo tu privilegiju, ali imamo zasigurno i odgovornost. U Djelima apostolskim stoji 30-ak puta o tome, a govori se o snazi Duha Svetoga i u sili uskrsnuća, govori se i spominje riječ svjedoci. Tko je svjedok? Onaj ko je upoznao, ko je vidio, ko je doživio, ko je čuo. Nažalost, nekad kršćani se stavljaju u ulogu tužioca, nekad javnog tužioca. Nekad se možda ponašamo poput porote, zaboravljajući odakle dolazimo i kamo idemo, jer mi smo do jučer bili također slijepi, zbunjeni, shrvani, sumnjičavi. Ali ljubav Božja je utkana u radosnu vijest. I radosna vijest nije poruka suda, nego poruka spasenja, milosti Božje, oproštenje grijeha. To je vijest koju radosno možemo donositi drugima. Ali ne trebamo se i ne smijemo stidjeti. Vi i ja postali smo svjedoci uskrsnuća. Isus je uznesen na kraju u nebo, tamo je naš veliki svećenik, nije uzeo neki dugotrajan godišnji odmor, nego nas zastupa. U svim našim borbama, u svim našim bitkama, u svemu onome što još predstoji, one podvale koje đavao želi jedan drugom, naše tijelo, svijet, sam đavao, ali mi ćemo pobijediti. I niko nas ne može istrgnuti iz njegove ruke. Onima koji Boga ljube, na kraju sve ide na dobro, makar ne razumjeli do kraja cijelu tu postavku. Jer kako god okrenuli, Bog će se pobriniti da se ispravi, da se posloži, da se presloži, da na putu ustrajemo i da na kraju dođemo na sam cilj. Zadnje što Gospodin čini, primijetite, jeste da Gospodin blagoslivlja. A prvo što čine učenici jeste da padnu nice pred njim i da ga slave. I to je u stvari recept i nadalje. Gospodin blagoslivlja. Ako si doista doživio Krista kao svjedok, onda ne možeš a da ne juriš k njemu u zagrljaj, ne možeš da ne klekneš ili kojim god stavom tijela da padneš nice, pa to je dobro, pomalo zanemareno, jel da? Ne znam, kad ste zadnji put kleknuli i rekli, Gospode Bože, volim te, slavim te, zahvaljujem ti, upotrebi me da budem alat, instrument za tebe. Isus je otišao u nebo kod Oca, tamo je njemu s desne i priprema nam stan da i mi možemo doći i tamo se useliti i biti za svagda u novom Jeruzalemu. A do tada usta naša neka budu pune slave za Krista, neka budu puna svjedočenja, šutnje samo tamo, jel da, kad riječ Božja kaže vaše da, da bude da i ne, ne, ali inače za Krista govorimo, pjevajmo, molimo, neka naša usta budu instrumenti Božje slave. Neka naš um bude otvoren kad postaneš kršćanin, kad postaneš svjedok Kristov, ne otkvačiš um i staviš sa strane, naprotiv, cijelim svojim umom ga voli. Otvorenih očiju. I neka nam Gospodin još otvori oči, da vidimo ono što trebamo vidjeti. I svoje stanje i ono što još možemo učiniti u ovom krhkom prolaznom tijelu. I onda na kraju neka naše srce bude srce koje vjeruje, koje se nada, koje se uzda i očekuje zoru i svoga vlastitog uskrsnuća zbog ove i na temelju ove Kristove veličanstvene pobjede. I danas, dok se sladimo sa šunkom, delicijama, kakvim god, dajmo
da Krist primi slavu i čast u svemu što činimo, da li jedemo, da li pijemo, ali znajmo da se kraljestvo Božje u tome ne sastoji, nego prije svega u radosti, u miru i sili i pravednosti Duha Svetoga. Budimo njegovi svjedoci, a on je sa nama sve do na kraj svijeta. Amen. Apostol Petar u Djelima apostolskim u 3. poglavlju kaže: niti je on ostavljen u boravištu mrtvih, niti mu je tijelo istrunulo, njega je, to jest Isusa, Bog uskrisio i tome smo mi svi svjedoci. Amen. Mi smo svjedoci, mnogi od nas ovdje, da je Bog živ. Kolike je od nas ovdje Bog promijenio živote? To je dokaz da je on živ. Jer on dan danas mijenja živote, on se dan danas ukazuje na različitim objavama mnogim svojim učenicima i poziva ih na život vječni, poziva ih da budu njegovi svjedoci do kraja zemlje. Draga crkvo, imate pozdrave iz Njemačke, iz Bilbingena, da, i imate pozdrave iz Garešnice od mog pastora. Neka vas Bog blagoslovi danas. Zapamtite da jedina stvar koja nas može držati na životu jest ova istina. Da je umro, da je uskrsnuo, da je uzašao na nebo i da je po tom činu nas otkupio i nas spasio. I poziva svakog koji ne vjeruje ovog dana, danas, da vjeruje u to. Dragi prijatelji, ako ste danas bili ovdje prvi puta, ondje na štandu imamo za vas besplatni primjerak jedne knjige. Dobrodošli ste, doći sljedeći puta, a do sljedećeg puta, Boži blagoslov.